Zadnji dani jula otkucavaju. Uskoro će kraj najtoplijeg mjeseca u godini. Iako još uvijek nije kraj ljeta, približavanjem augusta počinje mirisati na jesen, dok ubiremo plodove našeg rada i pripremamo naše zimnice. Od ovih jabuka ću večeras pripremiti najbolju domaću marmeladu koju pripremam po istom receptu već 3. godinu. Dok sam nam pripremala doručak, muž nam je ubrao salatu. Nakon doručka smo odlučili otići u malu kupovinu i usput posjetiti zoološki vrt. Moram priznati da odavno nismo bili ovdje. Jako je zanimljivo vidjeti neke životinje kojima Bosna i Hercegovina nije prirodno stanište, ali koliko je zanimljivo, još više je tužno vidjeti neke od tih životinja u kavezu, iako su im sigurno u ovom zoološkom priuštili sve što im je potrebno. Najzanimljivije od svih su mi ove deve.
Ovdje, kao i u restoranu koji se nalazi tu, možete sebi priuštiti baš dobar odmor, dok se vaša djeca igraju u igraonicama na otvorenom ili posmatraju razne životinje. A osim životinjskim, ovo mjesto je jako bogato i divnim biljnim svijetom. Vrijeme je za ikindiju namaz, koji je uzvišeni posebno izdvojio kao redovan srednji namaz za muslimane, a dodatni motiv da ga obavljate je taj što se meleci okupljaju i smjenjuju na sabah i ikindija namazu i hvali klanjače po hadisu poslanika Muhameda alejhiselam. Sada ću oljuštiti jabuke i pripremiti ih za najbolju domaću marmeladu. Kažem najbolju, jer osim što je veoma ukusna, priprema se veoma jednostavno. Nisam mjerila precizno, ali otprilike od oko 7 kg oljuštenih jabuka sam dobila 10 tegla marmelade. Jabuke je potrebno oljuštiti i očistiti, a zatim narezati na komadiće. You too. Bye.
Komadiće jabuka ću staviti u 2 veća lonca. Mjerila sam barem približno kako bi svi sastojci bili primjereni količini jabuka. Komadiće jabuka sam rasporedila u 2 lonca i prekrila limunovim sokom i vodom. Poklopit ću i kuhati na laganoj vatri. Na 1 kg jabuka ide sok od 1 limuna i 50 ml vode. Kada jabuke omekšaju, dodat ću šećer, vanilin šećer i cimet ako želite. Ja nisam stavljala, jer mi volimo prirodni miris jabuke i limuna. Na 1 kg jabuka ide 500 g šećera i vrećica vanilin šećera, a nakon toga omekšane jabuke ću isitniti štapnim mikserom i vratiti na vatru da prokuhaju. Dok čekam jabuke da proključaju, tek 3. put u životu i nadam se i ovaj put uspješno sam sterilizovala tegle u rerni. Potrebno je tegle dobro oprati, osušiti i staviti u rernu na 50 do 100 stepeni, oko 15 do 20 minuta. Nakon toga, ne dodirivajući unutrašnjost tegli rukama, izvadimo ih iz rerne i pakujemo vruć sadržaj u vruće tegle. Nakon toga umotamo tegle u deku kako bi se postepeno hladilo i proces bio uspješan. Upravo sam shvatila da mi fali 3 vrećice želatina na ovu količinu. Inače, po receptu ide 25 g želatina na 1 kg jabuka.
Ovaj paradajz smo opet dobili od naše komšinice Selme, a u manjoj drvenoj posudi je naše povrće. Pripremit ću želatin jer će uskoro smjesa prokuhati. Smjesa još uvijek nije proključala, a nakon što proključa, dodat ću želatin i miješati još nekih 10-15 minuta. Gotovu vruću marmeladu ću staviti u vruće sterilizirane tegle i poklopiti. Umotat ću ih u neki stolnjak kako bi se postepeno hladile preko noći i ovo sve bilo uspješno.
Još uvijek je vruće, ali ima sasvim finu gustinu. Mislim da se nedostatak ona 3 želatina neće ni osjetiti. Saznaćemo konačan ukus ujutro za doručak jer je sada jako kasno i vrijeme je za spavanje.